od tih petero novo odboljelih. Troje tih osoba su iz obiteljske, jedne obitelji u kojoj je već bilo znači, oboljelih. Tako da to je jedna zatvorena priča. Drugi, četvrti oboljeli je također kontakt od već poznate osobe, a za peti novo još uvijek tražimo mogući izvor, izvor zaraze. Što se tiče znači spolne distribucije imamo 17 osoba ženskog spola 14 muškog prosječna dob oboljelih je 50, 50 godina gro naravno oboljelih kao što smo i do sad imali je u konavlima vezano uz zračnu luku ovako imamo dojave građana o tome da se neke uslužne djelatnosti koje su zatvorene obavljaju dakle o, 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 dakle, obavljaju i dalje. Naravno, ne, nisu otvorene za javnost, ali se ljudi kupljaju dakle, na tim mjestima. Ja bih skrenuo pozornost da su uslužene djelatnosti i zatvorene iz razloga da se ne bi ljudi na jednom mjestu kupljali i na taj način širili zarazu. Tako da upozoravam građane da i pripaze da Evo, ne idu na, na takva okupljanja jer na tim mjestima mogu vrlo lako prenijeti zarazu i širiti je dalje.